Poljoprivrednicima u Senberiji od kraja prošle godine sve više problema na usjevima prave glodari. Najviše ih je na oranicama pod Lucerkom, a ima ih i u plastenicima. U plastenicima već ima glodara i ukoliko se na vrijeme ne postave mamci u aktivne rupe, miševi bi mogli napraviti velike štete u rasadničkoj proizvodnji uništavajući sjeme povrća koje nije jeftino. Samo jedan par miševa u toku noći može da uništi nekoliko hiljada sjemenki, kažu povrtari. Svake godine imamo štetu nekih, da ne kažem, 3-4 do 5% odnesu sjemenki. Međutim, mi smo već preduzeli neke mjere oko borbe protiv glodara, znači razbacili smo te otrove, sve prije sadnje, tako da smo svjesni i sadimo uvijek više za onoliko koliko nam odnesu glodari. Voćari su imali veću štetu prethodnih godina jer nisu obrađivali zemlju između redova voća, pa su se glodari namnožili. Mi smo se vratili starom dobrom freziranju voćnjaka i odmah je se populacija glodara smanjila. Čak šta više i evropski voćari su krenuli sa takvim nekim operacijama. Najviše glodara ima na oranicama zasijanim lucerkom. Dušan Stjepanović iz Kojčinovca obišao je svoje parcele, ali nije primijetio njihovo veće prisustvo. Možda je ova velika zima, možda što nema snijega, oni se ispod snijega kad im je toplije više vjerovatno sakrivaju, a možda i zbog što nema snijega ove godine i što je ovo velika hladnoća, veliki minus, možda je razlog i tog da se puno ne pojavljuju. Hemijske mjere suzbijanja treba obaviti na parcelama gdje brojnost prelazi prag štetnosti mamcima na bazi cink fosfida i bromadiolona. Mamce je potrebno stavljati u naseljene aktivne rupe i zatrpati ih. Po jedan meki mamak, znači ubacimo rupu i zatrpamo ga zemljom i tako vršimo uništenje. Znači, ali ako je neki jak napad, ne moramo primjenjivati hemijska sredstva za uništenje glodara, možemo jednostavno, kao što sam spomenuo, praviti znači, drvo u obliku te komada gdje će ptice da se odmaraju i da one vrše uništenje kao prirodni neprijatelji, znači miševa i volharica. Suzbijanje glodara je potrebno izvršiti kako na parcelama, tako i na međama, njivskim putevima i svugdje u blizini parcela gdje se uočavaju rupe od glodara.